Poštovani slušatelju, možda možete sada bolje razumjeti zašto u ovim emisijama neprestano obrađujemo antropološku medicinu i hagioterapiju s jedne strane i ujedno novu evangelizaciju s druge strane. Nova evangelizacija nam daje informacije koje samo nebo zna i kao neki način sluti naša duhovna duša. Nekako je u njoj presveto trojstvo i u njemu sve ono što mi trebamo znati. Sve to unutra. Sjetimo se da neuroznanosti govore sve informacije svijeta od početka do danas, sve su u nama. Treba ih samo oživjeti. A da bismo to razumjeli zapravo, kako se to oživljava, gdje je to, zato nam je potrebna antropologija, koja je dio onda, naravno, hagioterapije. A onda kad otkrijemo antropologiju pa vidimo koliko ona ranjene, koliko smo nesposobni ući unutra, koliko vrata ta škripe ili su zarđale brave naše duše, kako nikad nismo ulazili unutra, kako smo vječito očima gledali vani, kako si tražila i Gospu i Isusa i Oca Nebeskoga uvijek vani svojim očima tjelesnim, ma tijelo ne može vidjeti duha, poštovani slušatelji. Zar ste ikada misao vidjeli svojim očima? I zašto se trudite vidjeti Boga tjelesnim očima? A zašto ne oživimo? I zašto ne ozdravimo duhovne oči? Hagioterapija dakle pomaže da uvidimo koliko smo ranjeni grijehom, koliko istočni grijeh nas strahovito uništio. Zamislite, naš mozak može 100%, kad bi on 100% funkcionirao, bilo bi izvrsno, on funkcionira tek 25%. 75% on je mrtav, ne funkcionira, ne radi. Toliko je uništena zapravo naša duhovna duša. Toliko smo onemogućeni. Zato smo tako ograničeni, jasni, bijedni. Kraj svi naši se učilišta, instituta i svih istraživanja znanstvenih, mi smo toliko jadni i bijedni. Samo smo ljudi. Sve ono što trebamo otkriti i što znanost treba početi otkrivati, to je unutra. Uvijek me muči to pitanje, zašto znanstvenici ne pokušavaju otkriti odakle Isusu snaga da je mogao liječiti svaku bolest i svaku nemoć? I zašto ne istražuju što je to vjera kad Isus kaže, ako vjeruješ, sve ti je moguće? Zašto liječnici, medicina i psihijatrija i antropološka medicina ne istražuju što je to? Što je to zapravo bolest i zdravlje? I koja je to svemoć zapravo bila u Isusu? Ne mogao reći, vjera te tvoja spasila. Vjera te spasila. Znači, u meni postoji snaga da se oslobodi svake bolesti. Ali naravno, poštovani slušatelji, ako mi tu vjeru gledamo izvana, pa se trudimo tjelesno, i ja sad vjerujem, aha, pa onda, ne znam, gledam u mašti svojo, a ja sam zdrav, to nije vjera, to je varka, to je tijelo. Tijelo ne vredi ništa, kaže Isus. Tijelo ne može vjerovati. Tijelo je materija. Vjerovat se uči kad uđeš u svoju duhovnu dušu i kad uđeš u svoju osobu. Jer osoba osobi može samo vjerovati. Kad se sastanemo, onda mi vjerujemo ili ne vjerujemo jedni drugima. I kada nam neko kaže da će nam dati neki lijek, onda mu vjerujemo, ili ako znamo da nam nikad ni dao, onda mu ne vjerujemo. Ali ako znamo da Isus uvijek daje i da on u mojoj nutrinji, onda ću otići u njegovu apoteku i fino uzeti sve što treba. E tu se nalaze lijekovi. Vjerovati znači ići tamo kamo te uputila Božja riječ. To znači vjerovati u Boga. Vjerovati čovjeku znači ići i napraviti ono što su ti ljudi rekli da je dobro. Drugim rečima, vjera te tjera da ideš. Isus je ozdravio samo one koji su k njemu došli. A koji su k njemu bolesnici došli? Koji su vjerovali da on može ozdraviti, jer su čuli od drugih, pa su povjerovali. Da li si ikad pošao Isus i povjerovao, evo me, ti ćeš ozdraviti me od najteže bolesti? Evo me, ozdravit ćeš moju djecu od ovisnosti o drogi, moga muža o alkoholu i psovki, moga djeda od teške bolesti? Mi si ikad to rekao?
izvana smo, pazite, treba sad krenuti unutra. I radujem se, tako se radujem korizmi, jer korizma je vrijeme kada ulazimo u sebe. I najdragocijenije vrijeme godine. Tad zapravo ulazimo, ali i tad ostajemo vani. Tad molimo križne puteve vani. Tada postimo, ne uzimamo jelo, opet smo vani. Tada molimo krunice i sve drugo, opet smo vani. Strašno, poštovani slušatelji. O, kad bi bilo neko, kad bi bilo anđeli sa nekim korbačima da nas tjeraju da uđemo unutra. Pa da otvore širom vrata i kaže, uđite, da već jedan puta postanete zdravi i sretni ljudi. Ti kad razmišljali zašto Isus kaže, ja sam vrata. Zašto kažemo u ovaj litanijama lauretanskim vrata nebeska, da je Gospa vrata nebeska? Probajte razgovarati s Gospom, ali ne jezikom, nek jezik zašuti, nek oči se zatvore, nek uši, stavite vatu u uši, tad ćete početi razgovarati s Gospom. Te ćete osjetiti, tu si Mario. Kako duboko ćete osjetiti tu snagu, poštovani, dragi moji prijatelji. Sjedni večeras u svojoj sobi prije spavanja, ako treba na rub kreveta, i samo zatvori oči, uši i sve, smiri se i samo reci, tu si Isuse u meni. I polako, polako pusti nek tvoje duhovne oči otvaraju se, neka oživljuju, neka postanu sposobne gledati. Jer nikad nisu gledale i nisu naučile. Kao da nikad nisu otvorene. Sad ih uči otvarati. I ako napraviš to par puta ovaj tjedan, do sljedećeg utorka, ovo sigurno ćete mi poslati 100 e-mailova s radošću. Profesor, otvorili su nam se oči. Vidimo Boga. Vidimo snagu neba. Znate kako će Hrvatska oživjeti? A znate kako će cijeli svijet govoriti? Pa kako ste vi Hrvati jedini tako mudri i pametni ljudi? Genijalni. Kao sa našim referendumom. Postanimo dobri, poštovani slušatelji, i vidjet ćete kako se dobrota širi u nama. Kako u nama postoji, dakle, blago koje treba iskopati. Postoji arhiva koja čeka da bude pročitana. Postoji čitavo nebo u koje treba ući. Zamislite, u tebi je nebo. Postoji raj iz kojeg si istjeran. Vrati se u njega. Postoji bezuvjetna Božja ljubav koja čeka da te zagrli. Vrati se u sebe. Kao ono izgubljeni sin koji se vratio iz svih užitaka, tijela i svijeta. Vidio da je prevaren, izgubio je sve što je bilo tjelesno, materijalno, sve. Za pola šlape je došlo i pola hlača. Jer oče, vratio se oca, ušao unutra u sebe i otac ga zagrlio, rekao, čekao sam te sine. I kaže Isusova ta prispodoba da je otac dugo, svaki dan izlazio na trijem i gledao kad će se sin vratiti. Očekivao sam te sine. I kad uđete unutra u sebe, poštovani slušatelji, tad ćete osjetiti kako vam otac nebeski kaže, joj, očekivao sam dijete moje da mi se vratiš. Jer mi smo vani izgubljeni, sjetite se, mi smo tu u prirodi i vani i sa svojim očima i ušima tjelesnim, mi smo izgubljeni. Mi smo plijen đavla, jer đavo je bačen s neba, kaže knjiga Otkrivenja, da nas tu hvata i da nas zavodi, da nas ubija. I to, tu vani je smrt, vidite, svake jesen je smrt, cijela priroda pokazuje, zima je smrt, nema više života tu. Vani nema života, prijatelji, unutra je život. I kad ti raspiriš svoju duhovnu dušu unutra, kad tvoj duh je raspiran, tada život u tvojim venama i u tome tijelu počinje živjeti, tada ti postaješ i tjelesno drugačiji. Počinje već polako prvo uskrsnuće. Već prvine uskrsnuća o kojem govori Sveti Pavao, u tebi počinju djelovati. Ma nismo svjesni koliko imamo snage i koliko inteligencije i sposobnosti. Nećete se učilište, ni škola, ni jedna učiniti sposobnim. Neće učiniti ništa da budeš bolji čovjek, sretni čovjek, da živiš. Ne. Tamo ćete naučiti da izvana nešto malo napraviš. Dok te opet ne obuzme droga ili alkohol ili psovka, rastava braka, ubijanje čovjeka, utrob ili izvanje, mržnja na čovjeka. Dok te sve to ne zahvate i ubijate. Ne, vani nije ništa. Vani nije život. Uđi u sebe. Da ćeš moći iz sebe govoriti drugima genijalne govore. Da će iz tebe izlaziti snaga koja će liječiti druge.
Ta će tvoja obitelj sjesti za stol i diviti se svome ocu i svojoj majici. Kako ste veliki. To je moguće onome koji vjeruje i koji uđe unutra. O kako bi želio, poštovani slušatelji, da povjerujete ovo što nam kaže Isus, što nas uči crkva i što je zapravo jedino istina.